zbog elementarne nepogode izazvane olujnim nevremenom popraćenim velikim količinama kiše i tuče koje su padale 26. i 27. lipnja ove godine u Vukovarsko-srijemskoj županiji, župan Vukovarsko-srijemski Božo Galić donio odluku o proglašenju elementarne nepogode za područje općina Tordinci i Trpinja. Ministar poljoprivrede Davor Romić u Osijeku šteta od olujnog nevremena praćenog tučom procjenjuje se na 200 milijuna kuna, smanjit će se rezultati žetve, a poljoprivrednici trebaju razmisliti o osiguranju usjeva. Hoće li domaći kulen kuline slavonskog zemljopisnog porijekla dobiti europsku oznaku zaštite, znači se u rujnu, još uvijek u tijeku pregovaranja između Ministarstva poljoprivrede i Slovenskog ministarstva o rješavanju njihovog prigovora. Turistička zajednica grada Vinkovaca povodom obilježavanja 50 godina djelovanja predstavila program aktivnosti u kojemu će svi građani Vinkovaca i njihovi gosti moći uživati povodom ove značajne obljetnice. Dobar vam večer. Zbog elementarne nepogode izazvane olujnim nevremenom popraćenim velikim količinama kiše i tuče koje su padale 26. i 27. lipnja u Vukovarsko-srijemskoj županiji, župan Božo Galić donio je odluku o proglašenju elementarne nepogode od tuče za područje općina Tordinci i Trpinja zbog velikih materijalnih šteta na poljoprivrednim kulturama i dugogodišnjim nasadima. A iz istih razloga ministar poljoprivrede Davor Romić izjavio je u Osijeku kako se štete od nedavnog olujnog nevremena u Osječko-baranjskoj županiji procjenjuju na 190 milijuna kuna. Ministarstvu poljoprivrede na raspolaganju stoje sredstva iz državnog proračuna, mjere oslobađanja poljoprivrednika od plaćanja nekih naknada te mjere programa ruralnog razvoja. Više donosimo u pregledu važnijih vijesti dana. Ukupno je 21 jedinica lokalne samouprave iz Osječko-baranjske županije prijavila štetu od elementarne nepogode Županijskom povjerenstvu za procjenu, izjavio je ministar poljoprivrede Davor Romić u Osijeku. Ukupna šteta procjenjuje se na 190 milijuna kuna, a u državnom proračunu za tu namjenu predviđeno je 40 milijuna kuna. No moguće je oslobađanje poljoprivrednika od plaćanja koncesije za poljoprivredno zemljište i druge oblike gospodarenja, rekao je Romić. Na raspolaganju je i mjera 5.2 programa ruralnog razvoja koja će se aktivirati u onim slučajevima gdje su proizvodni potencijali u potpunosti uništeni. Šteta će se odraziti na smanjivanje rezultata ovogodišnje žetve, rekao je Romić, dodavši kako je najbolja metoda za borbu protiv ovakvih šteta osiguranje poljoprivrednih usjeva. Zbog nedostatka kvoruma nije održana sjednica Saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost na kojoj se trebalo raspraviti o imenovanju predsjednika i članova Vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija. Oporba i Mostova Ines Strenja-Linić upozorili su da više od godinu dana neće postojati građanski nadzor nad SOM. Na sjednicu Saborskog odbora stigli su SDP-ovi i HNS-ovi saborski zastupnici, a nisu se pojavili predstavnici HDZ-a, HSLS-a, HDSSB-a, te predstavnica nacionalnih manjina Ermina Lekaj-Prljaskaj. Potpredsjednik Saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost HDZ-ova Miroslav Tuđman odbacio je tvrdnju predsjednika tog tijela Ranka Ostojića da je HDZ opstruirao izbor Vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija. Ostojićevo sazivanje sjednice odbora na tu temu nazvao je čistim SDP-ovim glumatanjem u predizborno vrijeme. Za sada jedini javno istaknuti kandidat za mjesto predsjednika HDZ-a Andrej Plenković izjavio je da velika koalicija HDZ-a i SDP-a trenutno nije moguća, a ni potrebna. Naglasio je da je HDZ otvoren za druge koalicijske dogovore za izvanredne parlamentarne izbore. Te koalicije će na vrijeme biti dogovorene kako bi javnost i politički partneri znali stav HDZ-a, rekao je Plenković, dodavši kako je njegov stav jasan. Prije svega svjetonazorska podudarnost, a nakon toga programski zajednički ciljevi, istaknuo. U Zagrebu je svečano potpisan sporazum o financiranju između Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU te Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, inovacije i investicije.
Ovim sporazumom malim i srednjim poduzetnicima po prvi puta je u Hrvatskoj omogućen pristup europskim strukturnim investicijskim fondovima kroz financijske instrumente. Poduzetnicima će na raspolaganju biti zajmovi po kamatama nižim od uobičajenih kredita i moći će ostvariti povoljnija jamstva. Bitno će se pojednostaviti pristup EU fondovima za poduzetnike u Hrvatskoj zbog osjetno manjih administrativnih zahtjeva, izjavio je ovom prilikom resorni ministar Tomislav Tolušić. Dodajmo kako je kroz 4 nova financijska proizvoda malim i srednjim poduzetnicima osigurano gotovo 1,2 milijarde kuna, a aktivacijom navedenih instrumenata očekuje se realizacija povoljnih kredita u iznosu od oko 600 milijuna eura. Kulen naziva slavonski, proizveden u Sloveniji. Donijeli su slavonski proizvođači kulena na proširenu sjednicu Upravnog odbora udruge Slavonski domaći kulen Kulin. Sjednica kojoj je nazočio i pomoćnik ministra poljoprivrede organizirana je s ciljem očitovanja o statusu europske zaštite slavonskog kulena, ali i još jedne potvrde suglasnosti o zajedničkim stajalištima kad je u pitanju slovenski prigovor Europskoj komisiji na zaštitu slavonskog kulena kojega proizvode i Slovenci. Hoće li domaći kulen Kulin slavonskog zemljopisnog porijekla dobiti europsku oznaku zaštite, znaće se u rujnu, jer su još uvijek u tijeku pregovaranja između Ministarstva poljoprivrede i Slovenskog ministarstva o rješavanju njihovog prigovora koji traje do sredine kolovoza. Zaštićen na državnoj razini, no zašto ne bi bio i na europskoj? Ipak je Hrvatska članica Europske unije, a i slavonski kulen jedno od domaćih proizvoda prepoznatljive i kvalitete i imena. Barem tako su mislili domaći proizvođači i svi ostali uključeni u proces zaštite, no Slovenija je Slavoncima, ali i Hrvatskoj, ipak stala na žulj. Prije nekoliko mjeseci Slovenija se požalila Europskoj komisiji. Gdje prigovaraju da već imaju takav proizvod, da je on 15 godina na tržištu, da bi zaštita toga imena i toga postupka od nas njima srušila tržište i značajno utjecala na njihove proizvodne mogućnosti. I ja pozivao sam članke europskog tog i tog dokumenta, tako. Hvala Bogu, ministarstvo se iskomuniciralo na vrijeme. Predložili smo dakle sastanak sa europskom stranom da iskomuniciramo, ako se možemo dogovoriti, možemo, ako ne možemo, onda neka odreže Europska komisija. Može odrezati šnitu kulena jer ipak ga u Slavoniji ima i to od davnina. Iako Slovenija ne odustaje od zaštite svog pod navodnike slavonskog kulena, kojeg su na sastanak udruge Slavonski domaći kulen i donijeli slavonski proizvođači. Danas je u Slavoniji gotovo 100 proizvođača slavonskog kulena okupljenih oko udruge, od kojih je 30 uskladilo svoju proizvodnju s europskim zakonodavstvom, a koji pak priznaju da u Slavoniji nema onoliko kulena koliko bi zahtijevalo tržište veličine 500 milijuna ljudi. Mi nemamo uopće količina da budemo ozbiljni na tržištu. Jedanput davno je otišla jedna ekipa u Ameriku kod predsjednika na doručak, bila je prva narudžba 10.000 tona. Mi ne možemo naći 1.000 tona, kamo 10.000 tona. Prva narudžba, a gdje je ostalo? U tijeku je rješenje zamršene situacije oko zaštite proizvoda zemljopisnog porijekla. Ministarstvo poljoprivrede u fazi je pregovaračkog dijela rješavanja slovenskog prigovora sa slovenskim ministarstvom, koji traje do sredine kolovoza, istaknuo je na proširenoj sjednici pomoćnik ministra poljoprivrede, te istaknuo stajalište i ministarstva i slavonskih proizvođača. Da su apsolutno svi argumenti na strani, na hrvatskoj strani, vezano i za argumentaciju koja je dakle predočena u samoj specifikaciji kao temeljnom dokumentu koji služi za registraciju proizvoda, a i uvidom u dokumentaciju koju su kolege dakle iz Slovenije dali kao osnovu za prigovor, mislim da smo mi zapravo vrlo blizu ostvarenju našeg konačnog cilja, a to je registracija slavonskog kulena sa oznakom zemljopisnog podrijetla. Vjerujem da će Europska komisija pristati, odnosno prihvatiti sve naše navode jer su čvrsto utemeljeni, mada evo postoji bojazan da bi možda zbog toga, jer ne želi nitko stvarati gospodarski nered, ajmo tako reći, možda će im se dopustiti neko prelazno razdoblje u kojem bi oni smjeli koristiti ime proizvoda na svom proizvodu. To znači oni ne proizvode slavonski kulen po našoj specifikaciji, no tako zovu taj svoj proizvod. Ja sam evo bojazni da bi možda im se dopustilo neko vrijeme da na svoj proizvod stavljaju to ime. Sa zaštitom slavonskog imena i proizvoda ili ne,
Udruga Slavonski domaći kulen i dalje će potpomagati sve proizvođače koji svoju proizvodnju žele usmjeriti ka standardima proizvodnje u Europskoj uniji, ali i pri povlačenju sredstava iz programa ruralnog razvoja 2014-2020 mjera 3. Iako se svesrdno želi potaknuti domaće proizvođače kulena na daljnju još veću proizvodnju, i to zaštitom imena, igra slovima O u A, Slavoniju bi mogla koštati na način ostanka bez europskog plasmana slavonskog kulena. Nakon što je sinoć bio zatvoren granični prijelaz Batina, policija je danas potvrdila da se na tom mjestu postavlja ograda. Ovo je prvi puta da Hrvatska podiže ogradu na granici prema nekoj od svojih susjednih država. U cilju sprječavanja eventualnog pokušaja nezakonitog ulaska u Republiku Hrvatsku preko graničnog prijelaza Batina, a temeljem Zakona o nadzoru državne granice, preventivno su bile postavljene tehničke prepreke koje se po potrebi i u skladu sa stanjem sigurnosti mogu aktivirati radi potpune blokade mosta, odnosno prometnice koja vodi prema navedenom prijelazu, izvijestili su iz MUP-a. Ministarstvo unutarnjih poslova također je izvijestilo da se sutra očekuje dolazak prve skupine migranata, premještenih iz Italije u Hrvatsku, a bit će smješteni u prihvatilište za tražitelje azila Porin. Odlazimo u mjesto koje je u rujnu prošle godine prvo bilo na udaru migrantskog vala. Za Tovarnik su tada mnogi prvi puta čuli. Kriza je prošla, a ovo mjesto na granici sa Srbijom još uvijek sanira posljedice prolaska migranata, ponajviše na komunalnoj infrastrukturi. No osim toga, općinske vlasti puno ulažu i u ostanak mladih u općini. 5000 kuna daruju za svako novorođeno dijete, a stipendije dobivaju ne samo redovni, već i izvanredni studenti. Nakon što su uništene u jeku migrantske krize, prošle godine ceste u općini Tovarnik sada poprimaju nova izdanja. I to ona ljepša. Put prema Babskoj je uređen. Također smo na ulazu u selo očistili prilaz, znači nekih 5-6 metara širine, da zbog bolje preglednosti naših mještana i da mogu ući na svoje njive, da ne mora ići na okolne obilaznice. Vrijednost ovih radova je oko 120.000 kuna, no to je bio samo početak obnove komunalne infrastrukture u općini Tovarnik. Sad prošli tjedan završena konstrukcija, ulica Braće Šimunić, ona je završena 2/3. Jedan dio u sredini je bio dosta očuvan, tako da tu cestu nismo dirali. Ante Starčević je također 1/3 ceste, odnosno više polovina. I dolje kolodvorska, ona je u cijelosti rekonstruirana. To smo sredstva dobili još prije Božića od MUP-a RH. Također nam je Agro Tovarnik donirao 100.000 kuna za nastavak rekonstrukcije Braće Šimunić. Tako da su cjelokupni radovi oko 600.000 kuna ove godine što smo radili u cestama. Migrantska kriza ostavila je posljedice na cestama Tovarnika. Upravo je na ovim ulicama ostao najveći trag. Ne namjerava se stati s ulaganjima u komunalnu infrastrukturu, no ne ulaže se samo u tom smjeru. Ulažemo u djecu. Porodiljne naknade nam iznose 5000 kuna po novorođenom djetetu. Preuređen je i vrtić kojeg pohađa 30 mališana. Školama se osigurava potreban novac. Pretprošle godine smo nekih 100.000 kuna osigurali za nove udžbenike. Prošle godine oko 40.000 kuna pojavile se razlika udžbenika. Ove godine također. Srednjoškolcima se sufinancira prijevoz. Svi redovni studenti dobivaju stipendiju u iznosu 650 kuna mjesečno. Uz ove još je tu rijetko viđenih pohvalnih mjera. Potičemo također vanredne studente sa 1000 kuna po semestru. Također potičemo doktorske studije sa pola školarine, pola iznosa školarine po godini. Sve to s ciljem kako se broj mještana, koji trenutno iznosi oko 2500, ne bi još dodatno smanjivao. Poznati kao poljoprivredni kraj, toga se i drže. Potičemo sufinanciranje poljoprivredne proizvodnje do 5000 kuna po hektaru češnjaka, lubenice. Ove smo godine sufinancirali kupnju ovaca, prošle godine kupnju svinja. Općinska vlast nastoji pokrenuti proizvodnju, a samim tim bi ljudi i ostali u svom rodnom kraju. Ostanak u općini Tovarnik nastoji se osigurati i kroz rad 26 što udruga, društava i sportskih klubova, za koje je prošle godine osigurano oko milijun kuna.
Turistička zajednica grada Vinkovaca povodom obilježavanja 50 godina djelovanja predstavila je program aktivnosti u kojemu će svi građani Vinkovaca i njihovi gosti moći uživati povodom ove značajne obljetnice. Postavit će se izložba u suradnji s Državnim arhivom u Vukovaru, pripremati fiš na šetalištu Dionizija Švagalja te upriličiti program živuće povijesti pod nazivom Slavonska krv vinkovačkih književnika i Stari Vinkovci Bana Šokčevića. Više zna Marko Miladinović. Bogata prapovijest, bliža povijest, povijest života duža od 8000 godina u gradu na Bosutu, glavni su aduti vinkovačkog turizma. Mi možemo reći da vinkovački turizam je još uvijek u ovih 50 godina tražio se, da tako kažem. Međutim, ono što je od početka bio naglasak stavljen, to su seljačka domaćinstva. Trendovi u turizmu se prate, prostora za napredak ima mnogo. Mi smo tek u nekakvim počecima, obzirom da turizam u kontinentalnom dijelu Hrvatske nije tradicionalna djelatnost i da svima nama i našim sugrađanima treba na neki način osvijestiti, možda im pomoći da zaista shvate i da počnu vjerovati da je turizam mogući kod nas. Turistička zajednica grada Vinkovaca već 50 godina djeluje s ciljem da ljepote i povijest Vinkovaca približi što većem broju ljudi. Zlatni pir djelovanja posebno će obilježiti. Program obilježavanja počinje 4. srpnja izložbom Naših pola stoljeća autorice Mirele Baličević u organizaciji Turističke zajednice grada Vinkovaca i Državnog arhiva. 8. srpnja uz suradnju Hrvatskog filatelističkog društva svi koji budu slali poštu biti će u mogućnosti zatražiti prigodan pečat. Vrhunac svih događanja je 19. srpnja kada se promovira novi turistički vodič. Jedna laganija verzija, da se tako izrazim, jedna malo ovako, jedan presjek događanja, presjek onoga što je turistima zanimljivo, uz zanimljivosti, uz značajne neke fotografije i značajna neka događanja. I ove godine se organizira Fišijada, ovoga puta uz Bosut, a program živuće povijesti koji je na rasporedu 16. srpnja dodatno je obogaćen nastupom članova kazališta Mika Živković. Sve ove aktivnosti osmišljene su s ciljem približavanja rada turističke zajednice građanima, a na sve aktivnosti ovog jubileja uz Vinkovčane i goste posebno su pozvani svi bivši djelatnici turističke zajednice. A Vinkovčanima i turistima već nekoliko godina grad Vinkovci, glazbena škola Josipa Runjanina, gradsko kazalište Joza Ivakić i turistička zajednica grada Vinkovaca daruju pravu glazbenu poslasticu. U vrućoj lipanjskoj noći u pješačkoj zoni pod otvorenim nebom zaljubljenici u klasičnu glazbu uživali su u zvucima poznatih skladatelja. Kolika je kvaliteta organizacije ovog kulturnog događaja u gradu Vinkovcima svjedoči nastup nagrađivanih opernih imena. Na raskošnoj pozornici u žili kucavici grada Vinkovaca zaorila se uvertira operi Bizetov Carmen. Trash glazba barem na kratko otišla je u povijest jer u srcu grada zasvirao je orkestar i Verdijevu Pučinijevu i zvuke arija Kamin Sensana. Lipanjska operna noć, pravi operni spektakl, vrijedan gledanja i slušanja u izvedbi Osječkog hrvatskog narodnog kazališta. Drago nam je da smo opet u Vinkovcima, našoj dragoj destinaciji, već mislim 5. ili 6. godinu za redom. I ove godine smo došli sa jednim prekrasnim programom. U pomoć su nam, ili da tako kažem, nastavili smo suradnju sa vokalnim ansamblom Brevis, to je dakle ženski dio zbora koji će potpuniti naš zbor. Gošća nam je solistica iz Slovenije, Ljubljane, Sabina Gruden. Sabina Gruden je osvojila prvu nagradu i laureati natjecanja Lav Mirski koji se već 4. put održava u Osijeku. Prema kvaliteti navedenih članova sastava da se iščitati kvaliteta organiziranog kulturnog događaja, tim više znajući da je Osječki ženski zbor Brevis ove godine pobijedio na velikom međunarodnom natjecanju u dalekom Sankt Peterburgu. Za dolazak prvaka u grad i ove godine zaslužni su grad Vinkovci u suradnji s domaćom glazbenom školom.
Grad Vinkovci je i ove godine podržao organizaciju Lipanjske noći, znači u suradnji sa glazbenom školom koju moramo ocijeniti da jako dobro radi i da je ova, ajmo reći, jedna kruna ove školske godine gdje zajedno pokušavamo gradu Vinkovcima prije što krenu godišnji odmori podariti jednu lijepu opernu noć. Već to postaje stvarno tradicija, znači ozbiljna glazba na samome trgu u centru grada za ove ljetne večeri, za jedan drugi način zabave gdje se evo naše kulturne institucije, znači i kazalište i glazbena škola, zajedno sa svojim prijateljima mogu pokazati ono što su kroz godinu radili, što su pripremali. Bio je ovo koncert solista, zbora i orkestra Osječkog kazališta potpomognut tamošnjim snagama ženskog vokalnog sastava. Vinkovčani žive u nadi da će u jednoj Lipanjskoj operne noći slušati zvuke klasične glazbe i to članova glazbene škole Josipa Runjanina, a koji bi arije također izvodili pod otvorenim nebom u žili kucavici maloga grada bogate kulture. Poštovani gledatelji, uz operu smo stigli do kraja večerašnjeg dnevnika. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju jer u 20 sati slijedi emisija Aktualno. Kolegica Željka Maloševac gostima progovorit će o nastalim štetama na usjevima nastalih slijedom nedavno olujnog nevremena, o kvaliteti uroda i uvijek gorućem pitanju cijene otkupa pšeničnog zrna. Hvala vam za pozornost i ugodna večer.